Kordoba, 8. listopada 2011. godine. Subotnje je popodne kao svako drugo u andaluzijskoj prijestolnici. Jesen se upravo nastanila u gradu, ali ljetna vrućina još se opire odlasku. I temperatura još uvijek poziva ljude van, u potragu za hladom drveća i posljednjim satima dnevnog svjetla, koji su iz tjedna u tjedan sve kraći. U parku Cruz Conde, jednom od najvećih i najposjećenijih zelenih prostora u Kordobi, život teče mirnom normalnošću vikend popodneva u španjolskom provincijskom gradu. Obitelji šetaju zemljanim stazama, parovi sjede na kamenim klupama, djeca trče između ljuljački i tobogana, psi vuku povodce. Park je mikrokozmos svakodnevnog života, pozornica one blage, predvidljive rutine koju uzimamo zdravo za gotovo sve dok je nešto nepovratno ne slomi. Pa da među svim ljudima u parku tog popodneva je muškarac koji hoda s dvoje male djece. Zove se Jose Breton Gomez, ima 38 godina, a dvoje djece koja ga prate su njegova. Ruth, 6 godina, i Jose, 2 godine. Na prvi pogled ništa ne razlikuje ovog oca i njegovu djecu od bilo koje druge obitelji u parku. Još jedna slika u krajoliku svakodnevice. Otac s djecom u subotnje popodne. Ništa uobičajenije, ništa mirnije, ništa nevinije. Ali ono što će se dogoditi u sljedećim satima pretvorit će tu naizgled nevinu sliku uvod u jednu od najrazornijih tragedija u novijoj kriminalnoj povijesti Španjolske. Prije nego nastavimo, želim vas pozvati da se pretplatite na ovaj kanal ako to još niste učinili. Potpuno je besplatno i ogromno nam pomaže da nastavimo istraživati i proizvoditi kvalitetne dokumentarce o stvarnim slučajevima. A vratimo se sada u Kordobu, jer ono što će se uskoro pokrenuti uzdrmati će cijelu Španjolsku. Prvi alarm oglašava se kada Ruth Ortiz, majka djece, čeka njihov povratak nakon završetka posjeta, a oni se ne pojavljuju. Jose Breton ne vraća djecu. A kada ga pitaju gdje su, njegov odgovor postaje polazna točka kolektivne noćne more. Kaže da ih je izgubio. Da su bili u parku i odjednom ih više nije bilo. Da se na trenutak zabunom okrenuo, a kada je ponovno pogledao, djeca su nestala. Tek tako. Kao da dvoje male djece može ispariti u zraku usred javnog parka u subotnje popodne. Neposredna reakcija je zbunjenost, nevjerica, tjeskoba majke koja ne zna gdje su joj djeca. Potraga se aktivira. Policija je uzbunjena. Pokreće se operacija koja će prerasti u jednu od najvećih i najmedijski popraćenijih u novijoj povijesti Španjolske. Pregledavaju se sigurnosne kamere, ispituju mogući svjedoci, pretražuju se okolica parka. I tu se počinje pojavljivati nešto što je u početku samo intuicija. Nešto se ne slaže u verziji Jose Bretona. Nešto u njegovoj priči, u njegovom ponašanju, u načinu na koji reagira na nestanak vlastite djece, nije normalno. Istražitelje najviše uznemiruje pretjerana preciznost njegovog iskaza. Breton opisuje događaje s koherentnošću, koja je sumnjiva upravo zato što je previše savršena. Pravi svjedoci traumatskih događaja obično imaju fragmentarna, zbrkana sjećanja. No Bretonov iskaz je čist, uglađen, kao da je uvježban. A kada ga se zamoli da produbi određene detalje, pojavljuju se praznine i nedosljednosti. Da bismo razumjeli tko je Jose Breton zapravo, moramo pogledati ispod površine prividne normalnosti. A ispod nje je kucalo nešto drugačije. Obsesivna potreba za kontrolom, nesposobnost prihvaćanja frustracije, emocionalna hladnoća prerušena u smirenost,
stalna sklonost manipulaciji. Njegov brak s Ruth Ortiz bio je obilježen dominacijom i kontrolom. Kada je ta kontrola bila ugrožena, nije reagirao eksplozivnim nasiljem, već hladnom, proračunatom, sustavnom formom agresije, opasnijom od fizičkog nasilja upravo zato što je bila nevidljiva. Odluka Ruth Ortiz o razdvajanju bila je okidač. Za muškarca čiji je identitet bio izgrađen na kontroli, gubitak kontrole nad partnericom i obitelji bio je nepodnošljiv. Razdvajanje nije bilo samo kraj braka, bilo je uništenje svega u što je vjerovao da jest. I ta narcistička rana potaknula je najstrašniju odluku koju ljudsko biće može donijeti. Istraga se sve više usmjerava na seosko imanje koje obitelj posjeduje izvan Kordobe, u Las Quemadillas. Istražitelji pronalaze tragove nedavne vatre znatnih razmjera, vatre koju Breton ne može zadovoljavajuće objasniti. Pronalaze ostatke koji zahtijevaju analizu. Analiza pepela postaje središnja os istrage. Forenzički timovi rade s iznimnom preciznošću, svjesni da svaka čestica može biti ključ za rješavanje slučaja. Tijekom cijelog tog razdoblja Breton održava svoju verziju s tvrdoglavošću, koja postaje sve nevjerojatnija. Ne slama se, ne priznaje, ne pokazuje kajanje, ni istinski bol. Održava tu fasadu kontrolirane hladnoće, koja je od početka bila njegov zaštitni znak, masku nepomičnosti, koja je za veliku većinu najrječitiji dokaz krivnje, jer nijedan nevini otac ne bi mogao sjediti optužen za smrt vlastite djece s mirom nekoga tko čeka da dosadni sastanak završi. Konačno, nakon mjeseci kolektivne agonije, forenzički rezultati potvrđuju ono čega su se mnogi bojali. Ostaci pronađeni u Las Quemadillas kompatibilni su s ljudskim ostacima. Fragmenti kostiju pronađeni u pepelu pokazuju karakteristike koje forenzički stručnjaci identificiraju kao pripadajuće mladim jedinkama. Znanost hladnim i preciznim jezikom govori ono što ljudske riječi odbijaju izgovoriti. Ruth i Jose nisu nestali u parku, nisu oteti, nisu živi negdje čekajući da budu pronađeni. Djeca su u tom pepelu. Njihov vlastiti otac odveo ih je na to imanje, da učini ono što nijedan zdrav ne može pojmiti. Trenutak kada ta istina postaje javna je trenutak kolektivne devastacije. Španjolska se zaustavlja. Voditelji vijesti bore se da zadrže prisebnost. Ljudi plaču na ulicama, u barovima, u domovima. Za Ruth Ortiz to je kraj jednog svijeta, trenutak kada posljednja iskra nade definitivno gasne i ostaje praznina tako golema da je nijedna riječ ne može opisati. Jose Breton je formalno uhićen i optužen za ubojstvo svoje dvoje djece. Suđenje postaje jedno od najprašenijih u novijoj povijesti Španjolske pred porotom građana. Dokazi se prezentiraju s pedantnom preciznošću. Kroz cijelo suđenje Breton ne priznaje, ne slama se, ne pokazuje istinsko kajanje. Porota donosi presudu. Kriv. Kazna je 40 godina zatvora. Maksimalna kazna prema španjolskom kaznenom zakonu. 40 godina koje zvuče odlučno, ali djeluju opsceno nedostatno pred onim što je uništio. No slučaj Breton prisilio je društvo na suočavanje s konceptom vikarne nasilja, korištenja djece kao oružja za nanošenje boli partnerici. Otkrio je da rodno uvjetovano nasilje nije ograničeno na izravne udarce, već može poprimiti daleko razornije oblike. Zakonodavni napreci uslijedili su, ali stigli su prekasno za Ruth i Josea. U parku Cruz Conde život se nastavlja. Drveće i dalje daje hlad.
Djeca se i dalje igraju na ljuljačkama, obitelji i dalje šetaju subotom popodne. Ali za svakoga tko poznaje ovu priču, park više nije samo zelena površina. To je mjesto sjećanja, mjesto gdje je nevinost dvoje djece izdana od osobe koja ih je trebala štititi više od svega. Ruth i Jose. 6 godina i 2 godine. 2 imena koja su trebala izrasti u odrasle ljude, u građane, u pune osobe s bogatim životima. 2 imena koja su umjesto toga postala simbol najapsolutnijeg užasa koji jedno ljudsko biće može nanijeti drugome. Negdje u parku, kada popodne blijedi i sjene se protežu po travi, moguće je zamisliti da se čuje smijeh dvoje djece. Daleki, tihi smijeh, poput šapata iz nekog drugog vremena. To je istovremeno najljepši i najbolniji zvuk na svijetu. Smijeh koji nas moli da se sjećamo, da nikada ne zaboravimo, da učinimo sve što je moguće, kako nijedno drugo dijete nikada ne bi moralo prestati se smijati. Ta molba, taj tihi smijeh koji lebdi nad parkom poput molitve bez riječi, najdragocjenije je i najboleće naslijeđe koje su nam Ruth i Jose ostavili. Naslijeđe koje ne smijemo izdati. Naslijeđe koje ne smijemo nikada zaboraviti. Nikada. Jer slučaj Breton uči nas nešto o nama samima kao društvu što nadilazi individualni užas zločina. Uči nas da je ravnodušnost najefikasniji suučesnik nasilja. Da je šutnja pred znakovima upozorenja oblik pasivnog sudioništva koji može imati fatalne posljedice. Uči nas da zaštita djece nije privatna stvar, već kolektivna odgovornost koja se tiče svakog od nas. Uči nas da zakon, koliko god bio strog, ne može spriječiti zlo ako ga ne prati društvena kultura koja ozbiljno shvaća rodno uvjetovano nasilje u svim njegovim oblicima. Zamislimo na trenutak što je Ruth Ortiz morala osjećati tijekom mjeseci između nestanka svoje djece i potvrde njihove smrti. Zamislimo besane noći, zore koje donose još jedan dan beskonačnog čekanja, torturu provjeravanja telefona svakih 5 minuta u nadi da će doći poziv s viješću da su djeca pronađena. Zamislimo stalno kolebanje između nade i očaja, između iracionalnog optimizma i poražavajućeg realizma. I zamislimo što je za nju značilo održavati prisebnost pred kamerama, pred novinarima, pred pitanjima koja su joj probadala srce dok se iznutra raspadala. To je zahtijevalo nadljudsku snagu, vrstu hrabrosti koju većina ljudi nikada neće morati pokazati. Noć je pala nad Kordobom. Svjetla grada pale se jedno po jedno. Guadalquivir teče taman i tih ispod rimskih mostova. Negdje u gradu žena se priprema za još jednu besanu noć. I negdje u parku Cruz Conde, među sjenama drveća koje ljulja noćni povjetarac, odsutnost dvoje djece pritišće travu poput nevidljive nadgrobne ploče, poput crne rupe koja upija svjetlo i radost tog mjesta i zamjenjuje ih tišinom koja je istovremeno ništavilo i sve. Odsutnost i prisutnost, praznina i sjećanje. Ova priča nema sretan kraj. Ne može ga imati. Izgubljene godine ne mogu se vratiti. Uništeni životi ne mogu se obnoviti. Ono što ostaje je odsutnost. Odsutnost koja ima oblik dvoje male djece. Odsutnost koja teži više od svake prisutnosti.